I eto, saznali ste predivnu vijest, trudni ste. Ako vam je ovo prva trudnoća, vjerovatno se pitate što vas sve čeka, kako izgleda prvi pregled, koje su osnovne pretrage, te kako same možete smanjiti eventualne rizike. Više o svemu tome reći će nam ginekolog dr. Darko Husar, koji već 20 godina uspješno stoji na usluzi svojim pacijenticama. Prvo što kažemo svakoj ženi zapravo, dakle kad kaže da je kasni menstruacija, to je obično prva vijest da napravi jedan od kućnih testova na trudnoću koji su danas vrlo dobri i vrlo pouzdani i takav test na trudnoću je pozitivan već kad menstruacija kasni samo jedan dan. Ako se, dakle, već učinio test na trudnoću, on je pozitivan, obično kažemo, dakle, da u sljedećih 10-ak dana se dođe na prvi ginekološki pregled. Naime, uobičajeno trajanje trudnoće se računa na prvi dan posljednje menstruacije, što znamo da zapravo žena tad nije ostala u drugom stanju. Znači, uz uobičajeni ciklus od 28 dana žena ostane u drugom stanju na polovici tog razdoblja. Uvijek napravimo ginekološki pregled gdje pogledamo da li je prisutna kakva infekcija u rodnici, učinimo bris za papa test ako nije učinjen unutar pola godine i napravimo ultrazvučni pregled. Tijekom normalne trudnoće trebalo bi biti otprilike 10 do 11 pregleda. Do 28. tjedna trudnoće kontrole su normalno svaka 4 tjedna, a u zadnjem trimestru trudnoće, kako se stručno kaže, dakle nakon 28. tjedna, znači kontrole su prvo 3 puta na 3 tjedna i u zadnjem mjesecu trudnoće, dakle nakon 36. tjedna trudnoće su kontrole jedan put tjedno. Najčešće ne postoje oni upozoravajući simptomi koje obično, dakle, žene imaju, znači trudnice češće mokre, dakle, što bi bio jedan od simptoma uroinfekata, dakle, izvan trudnoće. Međutim, trudnice vrlo rijetko imaju simptome nelagode prilikom mokrenja, tako da trudnica najčešće može imati vrlo težak uroinfekt, a da zapravo o tome najčešće nema pojma. Neliječeni uroinfekt može komplicirati i zdravlje trudnice, a može utjecati i može ugroziti sam tijek trudnoće. Bez ikakvih učinjenih pretraga svakoj trudnici ćemo preporučiti mineralo-vitaminske preparate, zapravo mješavine, dakle koje sadrže folnu kiselinu, željezo, dakle omega masne kiseline. Naravno, ako se dodatnim pretragama vidi da je trudnica izrazitije anemična, što je vrlo često zapravo u trudnoći, onda još znamo nadomjestiti i zapravo preparate željeza. Ako ima grčeve u mišićima, ruku i nogu, dodamo još onda dodatno i preparate magnezija i uglavnom je to sve. Standardno je da zatražimo nalaz krvne slike, da se vidi kako je stanje, postoji li anemija, zatražimo nalaz urina, sad smo već malo prije rekli radi toga što su trudnice tome sklone, učinimo nalaz šećera na tašte, jer je već vrlo u ranoj fazi možemo posumnjati u trudnoći o poremećaju metabolizma glukoze, znači mi govorimo o gestacijskom dijabetesu, i napravimo nalaz hormona štitnjače, jer je vrlo važno zapravo za razvoj djeteta da kod trudnice postoji pravilan rad štitnjače, a razmjerno često isto tako znaju postojati promjene. Kombinirani test za probir na kromosomopatije, to je puno ime tog testa, govori, zapravo to je test, dakle, koji nije škodljiv za trudnicu, a može ukazati na postojanje kromosomopatija, znači poremećaja u broju i izgledu kromosoma. Radi se o jednoj vrlo heterogenoj, dakle, razmjerno opširnoj listi zapravo poremećaja. Međutim, ako se svedemo na praktični klinički značaj, svega nekoliko kromosomopatija ima praktični značaj. Najčešća kromosomopatija je trisomija kromosoma, 21. para kromosoma. Zovemo ga trisomijom, dakle Down, odnosno u uobičajenom izrazu zovemo to mongolizmom. Znači, nadalje, dakle, to je trisomija 18. para i trisomija 13. para. Trisomija 18. para se klinički zove Edwardsov sindrom, trisomija 13. para se zove Patautov sindrom. Znači, testovi za probir ne otkrivaju cijeli kariogram, oni ne govore o tome, ali su oni zapravo, dakle, vrlo dobri i pokazali su se pouzdanim u smislu probira
gospođo ili gospodična, kod vas je nalaz uredan i kad kažemo da je taj test kombiniranog testa za probir uredan, on je uredan sa više od 98% vjerojatnosti. Visokorizične trudnoće mogu biti uzrokovane različitim patološkim stanjima. Znači, dakle, to mogu biti bolesti koje, dakle, trudnica već imao ranije, bilo da za njih zna ili ne zna. Najstarija verzija testa za probir se zvao double test. Otprilike govorimo o stanju struke od prije recimo nekih 16-17 godina. Nakon nekoliko godina usavršenje je bio triple test, a zadnja verzija, najbolja verzija testa za probir na kromosomopatije je već ranije pomenuti kombinirani rani test za probir na kromosomopatije. Naime, kombinirani rani test za probir na kromosomopatije radimo između 11. i 13. tjedna trudnoće, a double test, odnosno triple test su se radili između 15. i 17. tjedna trudnoće. Najmanje rizična pretraga je takozvana rana amniocenteza. To je najkorištenija i najmanje rizična metoda prenatalne dijagnostike. Radi se sa otprilike 18 tjedana trudnoće. Klasična pretraga koju trudnice ne bi trebali raditi je rentgenska dijagnostika. Premda zapravo i takva dijagnostika, ako je pitanje vitalne indikacije, se često puta ne može izbjeći.